Dobrodošli u svijet aplikacija. Danas pogledajte. Organizirajte savršeno Valentinovo. Zaštitite svoje dijete od opasnosti na internetu. Uredite svoj dom i snova. Ljubav je svuda oko nas. U zraku, u filmovima, u parkovima. No može li biti i u vašim pametnim telefonima? Bliži nam se onaj dan kada je ljubav u središtu pozornosti, Valentinovo. A sljedećih nekoliko aplikacija mogu vam pomoći u tome da taj dan bude još posebniji. Ako želite iznenaditi vašu voljenu osobu pokojim romantičnim stihom, SMS porukom, poklonom, pjesmom ili slikom, Valentine's Day Special je savršena aplikacija za zaljubljene. Aplikacija nudi preporuke top 10 romantičnih darova, pjesama koje možete spremati i dijeliti, ljubavni horoskop, slatke recepte, ali i savjete za samce. Putem aplikacije možete izabrati i romantičnu glazbu, filmove, te ukrasiti vašu zajedničku fotografiju s prekrasnim romantičnim pozadinama. Nije li sjajna vijest da možete skinuti romantičnu tipkovnicu sa emotikonima i najslađim ljubavnim temama za poseban dan Svetog Valentina? Sweet Pink Valentine Keyboard je jednostavna za instalaciju i rukovanje, a dopisivanje će zasigurno biti zabavnije. Tipkovnica sadrži veliki broj slatkih i smiješnih emotikona s najljepšim ljubavnim pozadinama koje krase vaš pametni telefon. Uživajte u romantičnoj tipkovnici i osjetite ljubav svaki put kada pišete svojoj srodnoj duši. Bilo da je riječ o fotografiji, dopisivanju ili slaganju popisa želja u dvoje, aplikacija Kaplit tu je za vas. Savršena aplikacija za parove pomaže da sve što planirate, planirate zajedno. Uz Kaplit spremate i čuvate sve dragocjene trenutke na jednome mjestu. Možete izražavati i dijeliti svoja raspoloženja, slikovne poruke i emotikone s raznim zabavnim naljepnicama. Nudi mogućnost sinkronizacije želja i obveza u stvarnom vremenu za sve što želite učiniti s vašim partnerom. Dodatna opcija koju aplikacija sadrži jest kalendar koji djeluje kao podsjetnik na sve važne i značajne datume za vas oboje. A kakav bi to dan Svetog Valentina bio bez savršene romantične večere u dvoje? U nedostatku ideja gdje biste voljeli povesti partnera ili partnericu, u pomoć vam stiže platforma Dobri restorani. Zanimljiva web stranica prilagođena pametnim telefonima koja nudi popise najboljih restorana u Hrvatskoj. Na stranici možete pretraživati restorane, pregledati jelovnike, pronaći adrese željenih restorana te rezervirati stol. Najbolje hrvatske restorane bira žiri koji se sastoji od 500 glasača iz cijele Hrvatske, od restoratera, šefova, eno i gastro novinara i blogera, do poslovnih ljudi, turističkih djelatnika te vinara. Svaki cvijet ima svoju boju, miris, ali i dušu. Izbor boja za bukete i cvjetne aranžmane odražavaju osjećaje, ali i karakter kupca i osobe kojoj poklanjamo. Putem internetske stranice Buket.hr, također prilagođene za vaše pametne telefone, možete naručiti dostavu cvijeća za vašu voljenu osobu. Uz cvijeće možete naručiti i poklone kao što su vino i bombonjere. Naručivanje se vrši vrlo jednostavno, a izbora ima i više nego dovoljno. Ovo su samo neke od aplikacije koje vam mogu začiniti Valentinovo, no ne zaboravite, svaki dan je poseban i svaki dan je za ljubav. Samo žene znaju koliko je teško pronaći odgovarajuću nijansu ruža, pudera ili rumenila. No isto tako uživamo u carstvu kvalitetne i dobre šminke. Zahvaljujući tehnologiji, danas postoji mogućnost apliciranja make-up proizvoda u realnom vremenu na lice, na način da uz pomoć kamere pametnog telefona uslikamo selfie koji potom ubacimo u aplikaciju. Virtual Makeover je nova generacija aplikacije za virtualno uređivanje koja nudi realističnu kozmetiku, frizure i pribor. Aplikacija je jednostavna, sve što trebate jest odabrati ili uslikati fotografiju, izvršiti jednostavnu kalibraciju i nanijeti kozmetičke proizvode kao što su maskara, sjenilo za oči, ruž za usne, rumenilo, korektor, puder i još mnogo toga. Također omogućuje isprobavanje više od 80 različitih frizura slavnih, a nakon što napravite makeover, spremite ga u svoj album i podijelite s prijateljima i obitelji.
Nakon što sam samu sebe uredila u aplikaciji Virtual Makeover, došla sam provjeriti u Mac mogu li i na koji način takva aplikacija pomoći vizažistima. Nina, bok. Bok. Nina, reci mi za početak, kad si ti počela šminkat? Kad se dogodila ljubav? Pa ljubav prema make-upu se dogodila od malih nogu. Moja mama se jako voljela šminkati, tako da sam ja promatrajući nju shvatila koliko je to i opuštajuće i igra za jednu ženu, koliko je i uljepšavanje, tako da od nekakvih malih nogu, a profesionalno prije nekakvih 10 godina. Koje vještine mora imati jedan kvalitetan vizažist? Prije svega mora biti dobar psiholog. A dalje bilo bi dobro da je kreativan, da je likovno nadaren, da ima mirnu ruku, da prati trendove, da prati nekakav skin care, sve trendove u kozmetici, otprilike to. Koja bi bila osnova šminkanja? Na što trebamo paziti? Pa mislim da najvažnija stvar kod dobrog make-upa je dobra podloga. Znači, kad je koža ta koja blista, da li je postižemo skin care-om ili dobrim odabirom pudera, mislim da je to nekakva osnova. Na to idu još dobro oblikovane obrve, pogođen ton i dalje sve sad samo nadogradnja. Maskara uvijek, možda malo sjajila, malo rumenila, ali to je nešto bazno. Evo Nina, ja sam spremna za uređivanje. Može. Imaš nekakvu ideju danas? Pa zapravo imam. Obično dođem bez ideje, to znaš. Ali danas sam, eto, putem aplikacije uredila samo sebe pa ti mogu pokazati i onda da to isprobamo. Može, ajde, vrlo rado. Evo, vidi se da nisam profesionalac, ali sam se stvarno potrudila. Izgleda dobro, vide se nekakve osnove. Stavila sam nekakve filtere, to naravno ne možeš, ali evo vidiš sjenilo sivo na očima, okay. Nekakva maskara. Takvu maskaru nemamo, imamo eventualno umjetne trepavice. Dobro, slično. I evo vidiš ruž, nekakav bordo, pa okvirno ako me možeš tako našminkati. Može, može. Odlično. Pa ovo nikad nije bilo lakše. Ne. Tako ću sad svaki put dolaziti. E, bilo bi odlično. Jesi li ikad koristila aplikacije za šminkanje? Da, nekoć davno. Mislim da tamo jako, jako davno. Znam da su bile na CD-u i to je bio živi smijeh. Cosmopolitan se zvala nekakva aplikacija za frizuru i šminku. Za šminku nije bila baš precizna, tako da smo svi skupa izgledali ko maškare. Ali za frizuru je baš bilo fore. Tad sam otkrila da mi pristaje kovrčavo, tamno, eventualno crveno. Na koji način takve aplikacije mogu pomoći? Pa mislim da mogu dati nekakve smjernice vezano na make-up, što je dosta zahvalno za nas artiste. Žene znaju doći sa idejom da žele nekakav prirodan, minimalni make-up, kreneš šminkati, čini se super, na dobrom si tragu, ali onda zadnji trend žena izvodi fotografiju Kim Kardashian sa Instagrama i ti shvatiš da je to njena varijanta natural looka. I za kraj reci nam 3 osnovne stvari koje bi svaka cura, žena trebala imati u svojoj make-up torbici. Pa po meni bi to bio korektor, maskara i ruž koji može koristiti eventualno kao ruž ili malo rumenila. To bi bilo nešto osnovno. Hvala ti puno, ja ti moram reći da ovo izgleda jednako kao što sam sebe uredila u aplikaciji. I meni se jako sviđa. Odlično, hvala ti puno. Molim, daj samo još malo fiksatora. Ovo mi je najdraže. Osvježenje. Joj. Hvala Nina. Molim. Insta Beauty Makeup Selfie Cam je aplikacija koja sadrži više od 100 prekrasnih stilova i filtera za šminkanje. Pomaže vam sakriti i crvene mrlje od prištića, mitesere ili akne, kako bi dobili besprijekoran autoportret kože. Insta Beauty sadrži 5 glavnih značajki: Beauty Makeup, Beauty Kamera, Beauty Collage, Beauty Video i Quick Snap. Uz ovu aplikaciju možete promijeniti oblik obrva, izbijeliti zube ili napraviti kompletan make-up lica, od očiju do obraza. Sve što trebate jest uslikati selfie i dalje kreirati vlastiti make-up u samo nekoliko klikova. Selfie možete podijeliti na društvenim mrežama kao što su Facebook, Instagram, Twitter ili Snapchat. Ako se želite samo opustiti uz zabavnu igru koja vam omogućuje da imate vlastiti kozmetički salon, uz Wedding Makeup aplikaciju ta želja može biti ostvarena. Svakoj mladenki je dan vjenčanja poseban, stoga želi da sve bude savršeno, pa tako i njezina šminka. Wedding Makeup igra stavlja vas u ulogu kozmetičarke kojoj je cilj napraviti prekrasan beauty makeup dizajn kako bi mladenka na svoj dan izgledala apsolutno zapanjujuće.
U igri možete birati i vjenčanicu, buket, ali i svadbenu tortu. Kako muška populacija ne bi bila zakinuta, predstavljamo vam Men Hairstyle, aplikaciju za muškarce, jednostavnu aplikaciju za uređivanje fotografije i promjenu frizure koja ima više od 100 različitih frizura. Uz promjenu frizure možete se igrati s novim brkovima te raznim dodacima kao što su naočale, šeširi ili kape. Fotografiju možete spremiti i podijeliti s prijateljima putem društvenih mreža. U organizaciji Centra za sigurni internet u utorak 6. veljače u Zagrebu održano je svečano potpisivanje prve povelje o sigurnosti djece na internetu. Povelju su uz Tele2 potpisali i ostali operatori elektroničkih komunikacija, Hrvatska regulatorna agencija za mrežne djelatnosti te Centar za nestalu i zlostavljanu djecu. Tema ovogodišnjeg dana sigurnijeg interneta je Stvaraj, poštuj i poveži se. Bolji internet počinje s tobom. Kako tomu planira pridonijeti Tele2, na potpisivanju povelje pojasnila je Sonja Miočić, direktorica komunikacija. Internet je danas postao dječje igralište. Naša djeca sve više vremena provode na internetu, a mi kao Tele2, kao operater koji donosi internet u njihov dom, na njihove mobilne telefone, jednostavno smo odgovorni da pomognemo da se podigne medijska svijest o tome da djeca trebaju više sigurnosti na internetu. Vjerujemo da ćemo potpisivanjem ove inicijative pomoći tome i veselim se. Već nekoliko godina Tele2 je kroz projekt Reach for Change poticao projekte i podupirao projekte koji su namijenjene djeci i mladima. Potpisivanje povelje za sigurnost djece na internetu zapravo je logičan korak za dalje i vjerujemo da ćemo i dalje raditi na ovoj inicijativi. HAKOM je ovom prigodom predstavio drugo i redizajnirano izdanje brošure Kako zaštititi dijete u svijetu interneta, mrežnih tehnologija i mobilnih telefona, koja sadrži savjete za sigurno korištenje interneta za djecu i za roditelje. Brošura će biti distribuirana u osnovnim školama diljem Hrvatske. Tele2 će nastaviti aktivno poticati kreiranje edukativnih i preventivnih sadržaja među djecom i mladima putem svojih stranica i digitalnih profila. Svake će se godine uključivati u obilježavanje Dana sigurnijeg interneta, a svi vjerujemo kako ćemo već iduće godine imati mnogo više mladih koji su svjesni i dobrih strana koje internet nudi, ali istovremeno i rizika koji se tamo nalaze, te kako se od njih zaštititi. Prema istraživanjima tvrtke Influence Central, djeca dobivaju svoje prve telefone s 10 godina, a prema stručnjacima za sigurnost na internetu, neka djeca i sa 7 godina. Digitalni uređaji postali su neizostavni dio njihova života i sve se češće događa da zaokupljeni igrom, zabavom i sadržajima zaborave na svoje obveze i zadatke. Vremena i trendovi se mijenjaju, no ako ih želite pratiti, predstavljamo vam nekoliko korisnih aplikacija koje omogućuju roditeljima pristup i kontrolu aktivnosti njihove djece na pametnim telefonima ili tabletima. Uz aplikaciju NetNanny vaše dijete može slobodno surfati internetom bez straha od neprimjerenih sadržaja. Možete upravljati aplikacijama kojima se vaše dijete smije ili ne smije koristiti, upravljati postavkama, pregledavati izvješća, dodavati i uklanjati korisnike i još mnogo toga. Vrlo je jednostavna za korištenje, samo slijedite uputu za instalaciju i napravite korisnički profil za svoje dijete na svom uređaju. NetNanny sadrži tri glavne značajke: nadzor nad aplikacijama i socijalnim mrežama, definiranje filtriranja te kontrola sadržaja i vremena provedenog na pametnim telefonima. Također, vrlo uspješno ograničava vidljivost vulgarnih i uvredljivih komentara na web stranicama. Gošća današnje emisije je akademska glumica Ana Maras Harmander, koja nam je otkrila koliko ona kao majka dopušta korištenje mobilnih uređaja svom djetetu. Ana Boki, hvala ti što si došla u emisiju. Hvala tebi. Čime se trenutno baviš, radiš možda na nekoj novoj predstavi? Trenutno ne radim ja kao glumica na nove predstave, nego pišem jednu novu predstavu i glumim u svojih 7 naslova u kazalištu satiričkom Kerempo. Pa kako stižeš to sve? Kako stižem? Pa nama je tako raspored lijepo, repertoar napravljen, da o tome se brinu neki drugi ljudi. Ti si mlada mama. Mlada sad, hvala ti. A znamo koliko su pametni uređaji prisutni u našim životima, pa tako već i u životima, evo, djeteta tvog. Koliko vremena on provodi na pametnim uređajima? Ja ne mogu procijeniti točno vrijeme, niti želim u ovom trenutku. Znam da mu dam
ujutro, neko vrijeme prije nego što ide u vrtić. Čisto tako da ja stignem ovo ostalo sve obaviti okolo, da mi se sad ne vere. Ima nekih opasnih stvari koje je otkrio, tako da mi je neka čak draže da otkrije nešto na internetu nego da otvori prozor i stane možda gore. I to i negdje predvečer, on je vrlo aktivan i sam se zna za igrati. I onda ja volim u principu mu dati tablet, ali ne YouTube, nego on ima tu svoje aplikacije. I pogotovo zato što je on trilingvalan, tako da je nekad, recimo kad moj muž putuje, jedini doticaj sa švedskim su aplikacije. To mi je ono vrlo bitno da zna otkud je i da zna jezik. Za sad imam tih jedno 6 aplikacija koje su isključivo švedske, dječje. I to je, ne znam, jedna je o životinjama, to. Jedna je slagalica. Onda ima abecedu. On abecedu zna od kad ima godinu i pol dana i to na sva 3 jezika. Brojeve jako voli isto to i jako, jako voli pjesmice. Onda ima taj jedan, Švedi imaju tu jednu aplikaciju koja se zove Barnkanalen, što je dječji kanal. I tu su razni klipovi kao pjesmice o nekim situacijama ili stvarima u životu malog djeteta s kojim bi se oni trebali upoznati. Tako čak ima i o kakici. To mu je jedna od najdražih pjesmica. Naravno. I to sve gleda, to... Vjerojatno je sama aplikacija jako lijepo dizajnirana. Super je dizajnirana. Ima crtane dijelove, a ima i igrajuće dijelove, tako da je ono super. A onda ima još jednu koja je interaktivna, di on... To je baš lik iz knjige, taj Alfons, njihove tamo gore popularne jako slikovnice. I onda taj Alfons u suradnji s tatom, pazite sada, ovo ne s mamom, čisti i radi po kući. On kao pripremaju večeru, onda kao Alfons ima ponuđeno sa strane, želi li staviti soli, čilija, papra, ovoga, ono. Onda Alfons kao stavlja, kao... Moj sin može isto izabrati, hoće li staviti tunu, pa ju nareže, sve kao rade tu. I to je zapravo zajedničko druženje. Da, onda usisava, onda ne znam, da, recikliraju otpad u tom, u tom Alfonsu, kao, gdje ide ova limena kutija, ono, sve to su, gdje ide ova kutija od pice, u papir, gdje ide, da, ostatak brokule, recimo. Misliš da pametni telefoni i aplikacije kao takve mogu pomoći? Pa ja sam svakako pro. Ja sam ono baš za. Zato što nekako, svako, ja mislim, ko ima malo dijete će vidjeti da su oni puno napredniji sada nego što smo mi u ovoj našoj dobi sada. Ne znam, prvi put kad smo mu dali telefon je bilo ono, ko da je najnormalnije, mislim, znamo svi da su pametni telefoni zapravo dizajnirani tako po dječjoj nekoj logici, di ti to možeš. Tako da, on prvo što je napravio s televizijom je bilo isto kao, može li se to smanjiti, može li se maknuti program i to sve. A jesi li razgovarala s mužem, kad ćete mu pokloniti mobitel? Pa nećemo, mislim, on je mali je još, ali nekako vidim da ljudi to već rade u prvom osnovne, ali ne pametni telefon, nego nekakav samo da su im dostupni. Iako, ja mislim kako se sve može sad preko GPS-a, da je možda čak bolje da imaju pametni telefon koji ima zaključane neke opcije, pa da možeš preko GPS-a vidjeti gdje i što radi. Ostani uvijek dalje tako spontana, ja ti želim svu sreću i hvala ti što si bila naš gost. Hvala vama. Mama Bear je korisna aplikacija koja pruža vijesti o fizičkoj i virtualnoj aktivnosti vašeg djeteta. U aplikaciji možete pratiti njihov sadržaj i aktivnosti na društvenim mrežama, ali i čitati sve dolazne i odlazne tekstualne poruke. Uz Mama Bear također možete imati uvid u trenutnu, ali i nedavnu lokaciju vašeg djeteta, te nudi mogućnost postavljanja alarma o dolasku i odlasku u školu, dom, praksu.
Registracija je jednostavna. Instalirate aplikaciju na svoj pametni račun, prijavite se na račune društvenih medija te prilagodite druge željene obavijesti. Jedna od velikih prednosti ove aplikacije u odnosu na ostale koje se nalaze na tržištu jest mogućnost da zaštitite svoje dijete kada se ono nalazi na putu na način da registrira brzinu kretanja te vas alarmira ako je brzina veća od dopuštene. Ako želite upravljati aplikacijama te kontrolirati vrijeme koje vaše dijete provodi na pametnim telefonima i tabletima, aplikacija Screen Time je ono što vam treba. S vašeg telefona možete ograničiti dnevnu upotrebu društvenih medija, blokirati određene aplikacije, odobriti nove, te blokirati korištenje uređaja u nekom ključnom trenutku u danu, kao što su pisanje domaće zadaće ili, na primjer, odlazak na spavanje. Screen Time pomaže djeci razumjeti zdravo ograničenje kako bi se spriječile nepotrebne prepirke oko uređaja. Praktičnost ove aplikacije je u tome što se preko jednog računa može kontrolirati neograničen broj uređaja. Jeste li ikada poželjeli dizajnirati svoj dom iz snova? Ili vidjeti kako bi otprilike izgledao vaš prostor prije nego ste kupili namještaj ili obojali zidove? Danas, zahvaljujući pametnim telefonima i aplikacijama, sve to možete učiniti vrlo jednostavno. Planer 5D je jednostavna aplikacija koja omogućuje svima stvaranje lijepih i realističnih interijera i eksterijera u 2D i 3D verziji. Ako planirate opremiti svoj dom ili bilo koji drugi prostor onako kako ste oduvijek željeli, uz Planer 5B možete odabrati interijere i eksterijere iz kataloga kojeg aplikacija nudi, tako da možete imati realnu sliku prostora kako bi izgledao u stvarnosti. Svoj dizajn kuće možete pregledavati i uređivati u 2D i 3D verziji, te možete odabrati virtualnu šetnju. Izradite vaše tlocrte, izaberite i prilagodite namještaj, pribor, dekoraciju i druge predmete iz redovito ažuriranog kataloga te uživajte u vrlo korisnoj i praktičnoj aplikaciji. Ako želite vidjeti kako namještaj i dekor proizvodi izgledaju u vašem domu prije nego što ih kupite, Home Styler Interior Design je aplikacija za vas. Jednostavno, snimite fotografiju svog prostora kako bi pametne telefone pretvorili u virtualnu sobu za namještaj. Putem aplikacije možete isprobati različite boje zidova, ukrasne predmete i proizvode namještaja, te pronaći inspiraciju iz zapanjujućih projekata interijera, savjeta ili trendova. Svoje dizajne možete podijeliti sa svojim prijateljima i obitelji putem Facebooka i e-maila. Home Design 3D je jednostavna aplikacija za dizajn interijera na vašem pametnom telefonu. Bilo da želite ukrasiti, dizajnirati ili dekorirati vašu kuću ili stan, ova aplikacija je idealna za vas. Uz pomoć Home Designa možete nacrtati svoje zemljište, promijeniti visinu ili debljinu zidova, dodati vrata i prozore s potpuno obradivim dijelovima stolarija, te dizajnirati i ukrasiti unutrašnjost, ali i eksterijer. Zahvaljujući kompatibilnosti platforme svoje projekte možete poslati na druge uređaje te ih podijeliti putem e-maila, Dropboxa, OneDrive-a i još mnogo drugih servisa. Postoji velik broj aplikacije koje vam mogu pomoći u dizajniranju vlastitog interijera ili eksterijera. Odaberite sebi najbolju i uživajte! Svijet aplikacija možete pratiti i na društvenim mrežama, Facebooku i Instagramu, a sve priloge iz prošlih emisija možete pogledati i na našem YouTube kanalu. Vidimo se i sljedeće subote.